Veliki pozdrav iz Kafe Bar Inu, kao što sam i ranije najavio, doći do izvlačenja nagrade ovdje u Inu, iako sam ranije već najavio da će to ići preko random aplikacije, ali čovjek koji je bio zadužen za taj dio, on je u Inu, ovom prilikom ga i pozdravljam, Darko Tadić u pitanju, svako dobro. On je meni objasnio da treba to preko random.org da se nešto ubaci u Excel, ovako, onako, ja to nemam pojma, stvarno, like, sve te stvari, odlučio sam da na ovaj način izvučem sretnog dobitnika. Sada trebam da objasnim pravila izvlačenja, zato što napravio sam grešku prije 7 dana kad sam najavio da treba objaviti, odnosno podijeliti objavu, trebalo sam reći da to ide javno, da bi imao uvid ko je sve podijelio te objave, međutim neki od vas, mnogi od vas su to objavili da samo mogu prijatelji na Facebooku vidjeti, a ja ako nisam u njihovim prijateljima, ja nemam uvid da li su pravilno to podijelili. Tako sam označio te nikove ili imena tih ljudi, evo recimo kao što je ova Almira Mumić, sa pahuljicom je označen, znači to ime koji nisu mojim prijateljima i za koje nemam uvid da li su pravilno odigrali tu igru. Tako da ako ovako ime izvučem, znači ako izvučemo tog dobitnika, ostavit ćemo ga sa strane, a idemo dalje sa izvlačenjem. Recimo imaju ovdje i, evo kao što je recimo Ajla Babić, također nije u mojim prijateljima, ali ovdje je označeno s ovom plakicom, dakle imao sam uvid jer je podijelila javnu objavu i ona je regularna, dakle ne moramo je provjeravati. Ukoliko izvučemo sljedećeg sa ovim koji nisu provjereni, kao recimo Ana Obrimović, ponovo ćemo ga ostaviti ovdje i idemo sve dok ne izvučemo nekog za koga nemam uvid da je pravilno objavio, evo recimo kao što je ovaj, ili neko. Ti ćeš provjeriti ako se ispostavi da je onaj objavio, on je dobitnik, naravno. Znači, mi ćemo nastaviti sa izvlačenjem, a onaj koga prvog izvučemo, kao što je recimo Almira, nju ćemo provjeriti, ona će biti konstantno dobitnik. Ukoliko ne bude objavila objavu na vrijeme, ona neće biti dobitnik, bit će onaj koji je sljedeći biti izvučen u toj nagradi, a ovdje ćemo sada zamoliti našeg druga koji je došao iz Slovenije, gospodina Muhameda Mušića, Hamasa. Čestitam. On će da izvuče ovu nagradu, a tu je još i članovi komisije koji će pratiti. Oni su ovdje sasvim spontano. Jedan od njih je i u igri. Ako ga izvučemo, devet. Sad ću malo da promiješamo ove učesnike. Ja moram reći to da ovdje ima 134 učesnika, od njih sigurno 30 nije podijelio objavu, ali kao što rekao, nemam uvid u svaki profil da li je podijelio objavu koju je trebalo da se podijeli za ovu nagradu. Sad ćemo pomiješati pa ćemo pristupiti izvlačenju. Evo, da promiješamo. I ubacit ćemo sva imena. Ne moraš mene snimaj kutiju. Sve je regularno. Evo, živi gosti, da su sve kuglice na broju i da izvlačenje može početi. Gospodine Hama, nemamo neku djevojku ovdje da... Mogu ja? Da, možemo. Nemo zgledati tamo prije glavu. Da vidimo ko je sve. Evo ga, jedan listi, sve izdašao. Anis Zanata Vučić. Ona je dakle dobitnica nagrade od 100 maraka. Čestitamo našoj dobitnici. Kao što vidite, ona je u prijateljima, tako da nema potrebe provjeravati sve, znači regularno.
Zana, ja ti čestitam još jednom. Ovaj video će biti objavljen odmah za nekih 10 minuta. Svako dobro.